Dobar dan svima, ja inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu vam donosim CLA 200 benzinski model u progresiv opremi. Shooting brake izvedba, karavanska, a od opreme možemo istaknuti prednja LED svjetla, imamo prednje parking senzore, aluminijski set felgi trenutačno na dobrim gumama ljetnim, imamo stražnja tonirana stakla, keyless uključavanje i zaključavanje te paljenje vozila, naravno stražnja LED svjetla, te stražnje parking senzore i kameru za vožnju unazad koja je sakrivena ispod znaka i izađe kada se ubaci u rikverc. Vozilo je u vrlo urednom stanju, ne primjećujemo nikakva oštećenja, kao i očekivano za kilometražu. Te jedini radovi koji su bili na njemu je mijenjano prednje vjetrobransko staklo radi oštećenja od kamenčića. Inače, vozilo nije nikada lakirano, odnosno samo jedan element je lakiran, stražnji desni blatobran, ništa više. Interijer u odličnom stanju, a vozilo je naravno pregledano i dijagnostikom. Nismo utvrdili nikakve probleme. Sjedala, električna lumbalna potpora te mehanički podesiva po visini, također grijana. Vozilo posjeduje i ambilight rasvjetu na vratima i na kontrolnoj ploči. Imamo središnje naslone naprijed i iza u koži. Sad ćemo pogledati sa vozačeve strane. Tu možemo istaknuti kožni multifunkcionalni upravljač sa tempomatom, automatska svjetla, te elektronski podesive i preklopive retrovizore. Možemo odmah i upaliti vozilo. Prepoznatljivi white cockpit Mercedesov. Veća verzija navigacije sa dodirnim ekranom. Niže nam se nalazi automatska dvozonska klima, te ispod nje tipka za mijenjanje modova vožnje. Te kontroler za multimediju sa touchpadom. Imamo detalje u koži na vratima i na instrument ploči, vrlo, vrlo uredno stanje. Ovaj predivni karavan sportskog karaktera vas očekuje od danas na Neostar platformi. Naravno, dolazi uz naše jamstvo 12 mjesečno, te ga je moguće financirati i putem leasinga. Očekujemo vas uskoro na probnoj vožnji. Hvala i lijepi pozdrav!